Naša tema spasonosno trpljenje. Evo, čuli smo potpitanje što ako ne ozdravim. Mislim da svatko ko je ikad tražio neko tjelesno ozdravljenje, pa čak i duševno, se susreo s ovim pitanjem. Ali to nije dobra formulacija pitanja. Prava formulacija je pitanja je ova: što dok ne ozdravim? Jer ćemo ozdraviti. Kaže katekizam Katoličke crkve u broju 1505 da Isus nije izliječio sve bolesne. Njegova su isceljenja bila znak dolaska Kraljevstva Božjega, nagovješćivala su korjenitije ozdravljenje, pobjedu nad grijehom i nad smrću kroz njegov vazam. Isus je svojom mukom i smrću na križu dao patnji novi smisao. Patnja nas već sada može suobličavati njemu i sjedinjivati s njegovom otkupiteljskom mukom. Kada čitamo evanđelja, onda možemo često čuti one rečenice i svi su ozdravljali. Međutim, to se mora tumačiti unutar evanđelja kao književne vrste, šta je bila nakana pisana, znači da se naglasi da Isus sve ozdravljao, ali to ne znači da su svi na tom mjestu i okolnim mjestima ozdravljali. Dakle, Isus nije ozdravio sve. I mi isto imamo iskustvo da kad se događa molitva za ozdravljenje, da ne ozdravljaju svi. Pa ćemo vidjeti malo zašto je to tako. Mi kad govorimo ovdje na ovim tribinama o ozdravljenju, mi se fokusiramo na tjelesno ozdravljenja. Zašto? Zato što u evangelizaciji te tjelesna ozdravljenja su jako lako provjerljiva. I vrlo se brzo, znači vidi se pomak, znači ruka, noga, neka rana, neko ozdravljenje, znači odmah se može vidjeti da se ozdravilo i to služi Božjoj proslavi. Dakle, ovdje nije fokus na unutarnjim ozdravljenjima, nego na tjelesnim ozdravljenjima. Moje osobno uvjerenje, a mislim da uvjerenje svih nas u karizmatskim zajednicama, pa i u crkvi, je da tih tjelesnih ozdravljenja u evangelizaciji ima premalo. Treba ih biti puno, puno više. I Gospodin je sam rekao da u svojem rodnom mjestu nije mogu učiniti ni jedno čudo, jer ljudi nisu imali vjere. Mi se u vjeri trebamo puno, puno više otvoriti da bi Duh Sveti činio svoje čudesa. I onda je pitanje, mi se otvorimo, imamo vjeru, nema zapreke u nama, a ne dogodi se ozdravljenje. To je pitanje na koje ćemo danas pokušati dati odgovor. Naravno, ova tema je neiscrpna, neću ja ću dati nešto što je meni Gospodin progovarao u srcu za vas, ali netko će to nastaviti i daće još više. To je 2000 godina, govorimo o spasonosnom trpljenju i patnji, tako da ne možemo to sad u sat vremena sve zaokružiti. Ono što je jako važno znati na samom početku, tjelesna ozdravljenja nisu izolirana, iako služe evangelizaciji, ona nisu izolirana od cjelokupnog plana Božeg plana s nama, odnosno posvećenja. Dakle, ona nisu, tjelesno ozdravljenje ništa drugo nema. Dakle, ima duh, duša i tijelo. Mi se svo naše biće se mora posvetiti. I Gospodin, tjelesno ozdravljenja, ti imaš svoj plan s njima, ti želiš to u nekom trenutku, ali Gospodin ima često malo drukčiji plan nego što ga mi imamo. I Gospodin će dati i tjelesno ozdravljenje, ali ne samo tjelesno ozdravljenje. I onda se postavlja pitanje što dok on ne da i tjelesno ozdravljenje. Gospodin ima pravi čas. I on se koristi sa svime u našem životu, sa svim, apsolutno sa svim, se može koristiti radi našega spasenja. I Gospodin hoće da se mi okoristimo svime, da surađujemo s njime na tom dijelu. U crkvi nisu dobri tabori, ali postoje dva tabora u crkvi kad se govori o ozdravljenjima. Nisu svi smješteni u jednom od ta dva tabora, ali često možete čuti prepirke ta dva tabora jedno na drugo. Prvi su pobornici ozdravljenja. Najveći i najsnažniji ekstrem tog tabora je takozvano evanđelje prosperiteta. U smislu Isus sve ozdravlja, Isus samo blagosilja, Gospodin ti daje samo lovu, sve će biti dobro, neko se pomoli za tebe, odmah sve pršti milosti, to je to. Nema nikakve muke, nikakvog trpljenja. To je
krajnji slučaj. No, pobornici ozdravljenja naglašavaju najčešće čudesno očitovanje ljubavi kroz ozdravljenje. Argument je, Isus je ozdravljao sve, no vidjeli smo da to baš nije baš tako. Često zamjeraju drugom taboru pretjerano naglašavanje patnje. U povijesti katoličke crkve zbilja u teologiji je bilo jedno vrijeme kada se malo previše naglašavala patnja. Jedan od najsjajnijih primjera toga vam je Sveti Franjo. Sveti Franjo je imao misao u sebi, on je bio dijete svog vremena i mislio je da se čovjek sjedinjuje sa Isusom po muci. I sve do Laverne, kad je primio rane i objave, takozvane objave prvenstva ljubavi koje je dobio na Laverni, on je tad spoznao da se čovjek ne sjedinjuje sa Gospodinom po muci, odnosno da je Gospodin nije svijet otkupio po muci, nego po ljubavi s kojim je podnio muku. I mi se s Gospodinom sjedinjujemo po ljubavi s kojom podnosimo trpljenje. To je velika razlika. Vidimo da je nekad je bilo tu zastranjenje u povijesti kršćanstva, previše naglašavanje patnje. Međutim, pobornici ozdravljenja vrlo često zanemaruju govor o trpljenju. Naš je zadatak da progovaramo i o trpljenju. Drugi tabor su pobornici trpljenja. Naglašavaju rast u ljubavi u trpljenju. Zamjeraju ovim pobornicima ozdravljenja da kada previše trčiš za ozdravljenjem, da to može dovesti do razočaranja, malodušnosti, nemira, gubljenja fokusa u duhovnom životu, nevjere, jer se naprosto razočaraš. I jako si grčevito fiksiran, ideš sa seminara na seminar i samo trčiš di ćeš ozdraviti to. Ja se sjećam jedne mlade djevojke prije jako puno godina, kada sam ja prvi put doživio karizmatsko iskustvo, odnosno iskustvo živog Boga kod Jamesa Manjakla. I jedna cura je stalno obilazila te seminare, bila je slijepa i stalno išla na seminar da je Gospodin oslobodi sljepoće, da je ozdravi u sljepoći. Ali nije iščitala što Gospodin zapravo radi u njezinom životu. To je baš nekako sam to zapamtio. Ti pobornici trpljenja vrlo često mogu upasti u opasnost teologiziranja i standardiziranja nevjere. Zašto? Zato što svaka patnja kad se dogodi, onda kažu Božja volja. Pa nije sve što se događa Božja volja i nije svaka patnja Božja volja. Nekad je Božja volja da te čudesno ozdravi, više će te posvetiti po tome i tvoju nevjeru će pretvoriti u vjeru, a nekada je Božja volja da trpiš i da dok te ne ozdravi da nešto drugo napravi u tvom životu. Ono što pobornici trpljenja rade često zanemaruju snagu karizme i sakramenata. Sakramenti imaju i moć ozdravljanja, pogotovo bolesničko pomazanje. Ozdravljajući sakrament. I kada mi živimo, ako je nama ovo standard, onda često standardiziramo nevjeru. Ovo ne može biti standard. Mi nemamo dovoljno vjere. Što je ispravno? Ispravno je da mi trebamo željeti zdravlje. Mi nikad ne želimo patnju. Kaže Sveti Pavao, već sam ga spomenuo, sam Bog mira neka vas posvema posveti i cijelo vaše biće, vaš duh i duša i tijelo neka se besprijekornim, savršenim sačuva za dolazak Gospodina našega Isusa Krista. Naš standard je nebo. Naš standard je nebo, a u nebu, kaže knjiga Otkrivenja, nema ni smrti, ni tuge, ni jauka, ni boli. Ni boli. Bilo kakve boli. Ako mi molimo dođi kraljestvo tvoje, onda mi, ako želimo kraljestvo njegovo, mi želimo i zdravlje. Opravdano i potpuno željeti zdravlje. Nužno je željeti zdravlje. Nužno tražimo liječnika kad smo bolesni, idemo liječniku, pa onda je nužno da tražimo i Božju milost. Ako ideš liječniku i boriš se za svoje zdravlje, onda ideš i na molitvu za ozdravljenje. To ne znači da ćeš nužno ozdraviti, ali se otvaraš Gospodinu i si dužan tražiti ozdravljenje. Međutim, nešto će Gospodin ozdraviti prema svom planu i rasporedu možda sutra, možda za 10 godina, a možda će to osloboditi nekih bolesti smrću. Tu počinje biti teško. Ali nas Gospodin poziva na to povjerenje.
Gospodin za sve ima svoje vrijeme i Gospodin želi dati svakom trenutku smisao. Dok ne ozdravimo u tijelu, kad god to bilo, Gospodin hoće da koristimo svaki trenutak da on posveti i našu patnju. Kaže katekizam Katoličke crkve, on zaista hoće da u svojoj otkupiteljskoj žrtvi pridruži one koji su njezini prvi korisnici. To se nada se ostvaruje u osobi njegove majke, koja je prisnije nego itko drugi pridružena u tajstvu njegove otkupiteljske patnje. I sad ćemo ući malo dublje u nagovor i vidjet ćemo što to Gospodin sve čini, ovo je bio neki kratak uvod, što to Gospodin sve zapravo čini u trenutku dok ne ozdravimo, tjelesno. Što se sve događa, sve, neću ja sve nabrojati, jer Bog svašta radi u životu, puno radi. On je tajstvo koje niko od nas neće dokući do kraja. Ali nešto što je meni onako baš stavljao na srce želim podijeliti s vama. No uvjet za daljnju primjenu ovog nagovora je sljedeći. Da nastojimo rasti u vjeri i predanju. Da nismo mi ti koji postavljamo Bogu zapreku. Jer ako ti postavljaš Bogu zapreku, onda ne znaš da li to on ozdravio zato što možda ima nešto drugo, to jest nije to ozdravio zato što ima možda nešto drugo, ili si ti kriv. Znači, kad nastojimo mi biti otvoreni, kad vjerom pristupamo i dali smo sve, otklonili smo sve, to ne znači da moraš biti savršen u traženju Gospodina. Pa sad, ne znam, nisam još ovo, dakle nije to, Gospodin ne traži takav nemir. Nego ti daješ srce, moliš ga iskreno da ozdraviš, ne ozdraviš, ti si dao sve od sebe, onda idemo ući zašto je moguće da Gospodin tebi nije još dao tjelesno ozdravljenje. I sad meni najslađi dio nagovora, jako volim Sveto pismo kao i naš Petar, i htio sam podijeliti s vama 7 otkrivenja utjeha u trpljenju. 7 broj punine, broj počivanja, broj utjehe. Ali zašto utjehe i otkrivenja, to sam ja tako nazvao, knjiga otkrivenja, između ostalog, što radi? Knjiga otkrivenja je pisana za progonjeni narod. Ima ona i drugih razloga zašto je pisana, ona u budućnosti, ali ono što knjiga otkrivenja radi je da otkriva kako Bog vidi situaciju progonjenih kršćana. I knjiga otkrivenja tješi. Vi kad dobijete Božje otkrivenje, vas otkrivenje tješi. Tebi Otac kaže, ti svoju patnju vidiš ovako, a ja je vidim ovako. Ti svoju bol vidiš ovako, a ja želim da je vidiš ovako. I želimo ući malo u očevo srce, da vidimo što nam to sve Otac otkriva, kako trebamo gledati svoju patnju, kako gledati svoje trpljenje. 7 točaka. Prva točka je da Gospodin ozdravlja cjelinu, druga da svaki trenutak ima svoju milost, treća da zahvalnost prethodi čudu i otvara oči za blagoslove, četvrta je da je žrtva mjesto rasta u ljubavi, peta da sve ima svoje vrijeme, milostni i prikladan trenutak, šesta su otkrivenje Božih interesa i 7 otkrivenje o gorljivom srcu. Pa ćemo raspakirati svih 7 otajstava. Prvo otkrivenje, prva utjeha u trpljenju, Gospodin ozdravlja cjelinu. Gospodin je snažno progovorio kroz jedan tekst koji je postao razlog onog evanđelja koji smo danas slušali, odnosno da su se svi došli dotaknuti Isusove haljine. Kaže, neka žena je 12 godina bolovala od krvarenja, mnogo je pretrpjela od pustih liječnika, razdala sve svoje i ništa nije koristilo. Štoviše, bivalo je sve gore. Čuvši za Isusa, priđe mu među mnoštvom, odostraga, dotaknu se njegove haljine, mislila je, dotakne mi se samo njegovih haljina, bit ću spašena. To je Markovo evanđelje. Na prvi pogled, ovo izgleda kao besmislena patnja. Neka žena, 12 godina bolovala od krvarenja, sve je bilo gore, ništa je nije koristilo, evo jedna promašenih 12 godina života. To tako djeluje, na prvi pogled. Međutim, besmislena patnja je kada ne idete za Isusom. Smislena je patnja kada idete s Isusom. Isus posvećuje našu patnju. Kod ove žene ćemo vidjeti da tjelesno ozdravljenje koje se dogodilo nakon 12 godina nije, što smo rekli, izolirano iz cjeline njezinog posvećenja. I duša, i duha, i tijela.
Postoji jedna figura u evanđelju koja se zove kod Marka Markov sendvič. Ako neko malo više sluša Don Damira Stojića, on je znao spominjati Markov sendvič. Markov sendvič je stilska figura u kojoj pisac, to jest Marko, uzme neku zgodu i onda u tu zgodu ubaci novu zgodu u sredinu. Sendvič, jel? Kruh, ne znam, tamo neka salamica i kruh. I on funkcionira ovako. U Markovom sendviču ta središnja zgoda, znači Isus, prva i zadnja zgoda su da Isus ide ozdraviti Jairovu kći. A središnja zgoda je ova žena koja boluje od 12 godina. Ali taj Markov sendvič funkcionira tako da jedna i druga zgoda jedna drugu pojašnjavaju. I mi smo znali, znači mi znamo iz teksta da je ta žena čekala koliko godina na ozdravljenje? 12 godina. A Jairova kći je imala koliko godina? 12. I sad ako znate malo židovsku kulturu, postoji nešto što se zove bat micvah. Bat micvah je ulazak ženske osobe u zrelu dob, sa 12 godina se to događa. A kod muških je sa 13. To je židovski običaj. Kao neka punoljetstvo. Ali da biste vi ušli u zrelu dob, zapamtite ovo zrelo, to ćemo malo kasnije ponovno dotaknuti. U zrelo se ulazi nakon sazrijevanja. Nakon sazrijevanja, nakon pripreme, nakon strpljivosti, nakon rasta, nakon posvećivanja. Tih 12 godina kod ove žene koja je ozdravila nakon 12 godina od krvarenja nije bila besmisleno vrijeme, besmislena patnja. 12 godina se ona pripremala, sazrijevala, rasla u strpljivosti, čeznula za Isusom. 12 godina je mjesto sazrijevanja za ozdravljenje. Dok ne ozdraviš, Gospodin nešto radi s tim vremenom. 12 je broj inače i cjelovitosti Izraela, 12 plemena. 12 je broj apostola. Cjelovitost Izraela. To je broj zajednice. 12 broj zajednice. Što znači da te bolest izolira od punine sudjelovanja u životu zajednice. 12. To su baš duboke simbolike. Međutim, kad si ti izoliran iz života zajednice, ne treba to samo promatrati negativno. Mi stalno promatramo život previše negativno, a ne vidimo šta Gospodin može s tim napraviti. A Gospodin s time napravi da kad si izoliran, samoća može biti pogubna. Može biti voditi u očaj. Ali ako je samoća u Kristu, ako se vrati onoj izvornoj ljudskoj samoći, ne usamljenosti, nego samoći koja traži Isusa, tada samoća rađa čežnjom, ona otkriva vrijednost onoga što ćeš primiti, tog dara koji primaš. I ta samoća, ta izoliranost rađa empatijom. Bol nije prvotna Božja volja. Bol nikad nije Božja volja. Božja je volja da on nešto napravi s tom boli. Bog ima plan s njom. I kad si izoliran, kad si u samoći, kad imaš neko ograničenje u tijelu, kad ne možeš sudjelovati u punini zajedništva, takvo ograničenje te može često posvećivati i čuvati od puno opasnijih bolesti. Bog se može služiti i takvim ograničenjima, da te sačuva od samodostatnosti, od oholosti, narcizma. Ja tražim, odmah dobijem. Nema nikakvog ograničenja. Odmah. Usliši me brzo, kaže psalam. Jer sam u stisci, usliši me brzo. Dijete kad je malo, kada osjeti bol odbijanja, to je jako zdravo za dijete. To će vam svi psiholozi reći. Granice su jako zdrave da dijete ne postane narcis. Obitelj kada ima bolesno dijete, i to je jako zdravo, može se obitelj cijela posvetiti. Ja sam imao malog brata koji je imao 5 srčanih mana i Downov sindrom. Trebao je poživjeti mjesec dana na intenzivnoj njezi, mama je rekla ne, nek dođe kući, poživio je 2,5 godine. To je razdoblje najveće posvećivanja naše obitelji. Bilo je davno, od 96. do 99. Ograničenja nisu nužno neko zlo. Gospodin može jako puno stvari napraviti u vremenu dok ne ozdraviš. Kaže ta žena, čuvši za Isusa, vjera kreće od slušanja.
Za liječnika čuju samo bolesni. Nekad kad ti Gospodin nešto ne da, izoštrava tvoje slušanje. Jer slušaš. Zdravima ne treba liječnik, samodostatnima ne treba liječnik. Onima koji sve odmah dobiju ne treba liječnik. Gospodin razgara, nekad posvećuje naše srce, ne nekad, nego vrlo često. Zdravima, oslonjenima na svoje sposobnosti isto ne treba Gospodin. Ne treba nekom koji je svemoćan, njemu ne treba svemoćan Bog. On je svemoćan, ja sam svemoćan. A patnja koju proživljavaš je nemoć. Trpljenje može biti mjesto samouvjeravanja u vlastitu nemoć i Božju svemoć. U trpljenju vjera može rapidno rasti. Kaže ta žena, priđe mu. Prilaženje Isusu, proces. Ne odjednom, sad odmah, nego proces prilaženja Isusu. Ozdravljenje ima proces koji mu prethodi. Prije nego što dok ne ozdraviš, Gospodin nešto radi s time. I kaže da mu je prišla odostraga. Meni je ovo premoćan detalj. Nije se usudila otići oči na oči jedan na jedan s Isusom. Kada bolest te nekad može učiniti drugčijim od zajednice, drugčijim. Znate, Gospodin je svet. Hebrejska riječ za svet je kadoš. Kadoš inače znači doslovno drugčiji, posve drugčiji. Mi nekad u svojim bolima se možemo osjećati drugčijim nego drugi. Drugčijim nego i prići Gospodinu odostraga. Kakva poniznost. Mi kad imamo osjećaj da smo drugčiji, možemo prepoznati Isusa koji nije kao ja, drugčiji je. Nisam jedan na jedan s njim. On je svet. Tu raste zahvalnost, poniznost. Marko naglašava da je mislila je dotaknem li se. Nije rekla dotaknem li se, mislila je. Naglašava njezin mentalni sklop. To je strašno važno. Koja poniznost? Samo haljine da se dotakne, samo ruba haljine, samo malo. Ništa više. Kad Gospodin nešto odgađa, raste čežnja. Kada raste čežnja, raste vjera. I dovoljno ti je samo haljine. Kako prekrasne figure. Što sve Gospodin radi u vremenu dok Isus ne prođe. Drugo otkrivenje utjeha u trpljenju je da svaki trenutak ima svoju milost. Kaže Sveti Pavao da se zbog uzvišenosti objava ne bi uzoholio, da mu je trnu tijelo. To smo pričali. Nekad Gospodin neke stvari dopusti da ne bi došlo puno gore bolesti. Kaže, očisti kuću pa dođe 7 gorih. Angiosotonin. Ne znamo što je, ni jedan bibličar nije dao odgovor na pitanje što je to trn u tijelu. Kaže, 3 puta moli Gospodina da odstupi taj trn u tijelu od njega. A što mu je Gospodin rekao? Dosta ti je moja milost, jer se snaga u slabosti usavršuje. Dosta ti je moja milost. Ako mi nismo u buntovničkom duhu, ako nismo u teškim grijesima odlučeni za grijeh, nego smo odlučeni za evanđelje, dakle imamo odlučnost nasljedovati Isusa, tada možemo uvijek primijeniti na sebe da imamo dosta milosti. Bog nas nikad ne pušta sa patnjom za koju nam nije dao milost i trpljenje, za koju nije dao milost da prođemo s njim kroz to trpljenje. Kaže Pavao, znamo pak da Bog u svemu na dobro surađuje s onima kojima ljubi, ili ono što mi popularno volimo reći, Bog sve okreće na dobro. Onima koji ga ljube, koji nisu u buntu s Bogom, koji se ne opiru njegovoj volji, koji nisu u razočaranju, u ljutnji, u gunđenju na Boga i tako. Imamo dovoljno milosti. Kaže, ta vjeran je Bog, neće pustiti da budete kušani preko svojih sila, nego će s kušnjom dati ishod da možete izdržati. Gospodin ima za svaku situaciju, dok ne ozdravite, milosti za ono što prolazite. Uvijek imaš dovoljno milosti za spasenje, za posvećenje. Uvijek. Treće otkrivenje je utjeha u trpljenju. Zahvalnost koja prethodi čudu i otvara oči za blagoslove. Biti zahvalan prije nego što se dogodi čudo. Kaže Sveti Ivan u svom evanđelju, Isus podigne oči i ugleda silan svijet kako dolazi k njemu, pa upita Filipa gdje da kupimo kruha da ovi blaguju. To je rekao, kušajući ga, znao je što će Filip odgovoriti. Što je Filip odgovorio? O moj imenjak uvijek ima neke čudne odgovore i pitanja.
Za 200 denara kruha ne bi bilo dosta da svaki nešto malo dobije. A Andrija, on je bio malo ponizniji, kaže imamo tu 5 ječmenih kruhova i 2 ribice. Ali što je to za tolike? Reče Isus, neka ljudi posjedaju, a bilo je mnogo trave na onome mjestu. Posjedaše dakle muškarci njih oko 5000. Isus uze kruhove, izreče zahvalnicu, pa razdijeli onima koji su posjedali. Malo ćemo proći kroz ovaj tekst. Na temi smo otkrivenje zahvalnosti koje prethodi čudu. Naša točka. Isus podiže oči. Isus podiže oči i vidi potrebu. Kad ti podigneš oči nad svojim životom, da li ti gledaš kao Isus? Da li si smiren s povjerenjem? Gospodin za sve ima plan. On će sve napraviti. Što je srušeno, Gospod će obnoviti. Bog će imati zadnju riječ. Predivna pjesma. Da li imaš takav pogled kao Isus? Isus podiže oči. Filip, on dokazuje nemoguće. Ma nema šanse. 200 denara, to vam je otprilike jednogodišnja plaća jednog radnika. Znači 1 godina nečije plaće nema šanse da nahrani da svako dobije po nešto malo. Tako mi neka stvaramo računicu, uvjeramo, nema šanse. Nisam ozdravio, gotovo je. Aj, pakiraj, idemo, sljedeća crkva. Filip dokazuje nemoguće, a Andrija malo ponizniji, kaže ima 5 kruhova i 2 ribice, ali što je to za tolike? On je malo skromniji pa kaže, pa ima neke naznake da će nešto Gospodin napraviti u mom životu, ali što je to za tolike? To je naš mentalni sklop, to je naša ljudska logika. Kad nam Gospodin nešto ne da, odmah izvodimo računicu do apsurda. Nema šanse i to je to. Ali tu ima jedno predivno otkrivenje u ovom tekstu. 5 kruhova i 2 ribice. 5 je između ostalog broj milosti u Svetom pismu. Broj milosti, 2 ribice, 2 je broj saveza i možete slobodno reći 2 je broj ljudskog odgovora, jer za savez potrebno 2. Za ljubav je potrebno 2. 5 je milost, 2 je tvoj odgovor na milost. I 5 plus 2, to znamo. 5 plus 2 je 7. 7 je broj punine, ali možete reći slobodno, 7 je broj odmora. 7. broj je Bog počinuo. Bog je počinuo 7. dan. Drugim riječima, mi vidimo da prije nego što Isus učinio čudo, milost je već bila tamo. I tvoj odgovor je trebao biti na tu milost. Prije nego dok Isus ne ozdravi, milost je već tu. Kaže, bilo je mnogo trave na onome mjestu. Ima jedan predivan psalam, svi ga znate. Na poljanama zelenim on mi daje odmora. Ljudi, odmorite se. Tu je milost, tu je sve. Bog će učiniti kad dođe vrijeme, a tu je milost. Iskoristi milost koja je ovdje. Kaže Isus, neka ljudi posjedaju. Kako predivna slika. Isus meni govori, neka sve u mom životu posjeda u odmor na poljanama zelenim. Neka se sve spusti. Neka se sve smiri. Strahovi, panike, nevjere, neka sve počine. Neka sve posjeda na poljane zelene. Znate kad je lađa tonula, što Isus radi u lađi? Spavao, počinuo. Isus često zaspe u našem životu. Isuse, šta spavaš, vidi ovo, vidi ono. A zapravo Gospodin je donosi ti mir, hoće da ti odpočineš s njime. Da ne paničarimo, da ne gubimo vjeru, da ne odustajemo, da ne dižemo ruke. I kaže da je prije čuda Isus zahvalio. Znači nije se dogodilo čudo, to je naša koncepcija. Isus me sad ozdravi i onda ću se ja zahvaliti. Neš. Ako se nisi naučio zahvaljivati prije čuda, teško ćeš se zahvaliti poslije čuda. Malo čudno zvuči, ali zahvalnost otvara oči za blagoslove. Po zahvalnosti mi vidimo što je Gospodin do sada činio u našem životu, koju milost sad imam i po tom pogledu ja mogu uopće prepoznati trenutak kada mi Gospodin daje novu milost. Ja sam možda tio tjelesno ozdravljenje, on je tio neko drugo ozdravljenje, a on stalno nešto ozdravlja. Gospodin, ako smo mu otvoreni, svake sekunde u vašem životu nešto ozdravlja i posvećuje.
I zahvalnost ti otvara oči da vidiš, bit će dobro, ako je do sada bilo dobro, bit će i od sada dobro. Kaže sveta Hildegarda da je najveći lijek za depresiju zahvalnost. Depresija je, ne ulazim sad u kliničku depresiju, ali depresija u duhovnom smislu je gledanje, mračno gledanje na prošlost, anticipacija katastrofe u budućnosti, temeljeno na lošim iskustvima prošlosti. A Gospodin hoće zahvalnost. Dao je Gospodin, hvala mu, daće danas, daće i sutra. Isus Krist uvijek je isti. Jučer, danas, uvijek je i sutra. Zahvali prije čuda. Dok se ne dogodi tjelesno ozdravljenje, kliči i zahvaljuj. To je Gospodin radio. Zahvalnost otvara oči. Da bi Gospodin izgradio povjerenje u nama, on traži zahvalnost. Zakinutost za nešto je često mjesto kušnje vježbanja zahvalnosti. Jer tko nema zahvalnosti, njemu ozdravljenje neće biti na spasenje. Vrlo često se to događa. Jedan gubavac od 10 gubavaca koji su ozdravili se vratio što? Zahvaliti. 10 gubavaca. Inače 10 je broj odgovornosti u Svetom pismu. 10 djevica, 10 zapovjedi. Sodoma, znate zbog čega je Sodoma propala? Reći ćete svi zbog grijeha, bluda i svega. Zbog neodgovornosti. Kaže prorok Ezekijel da je Sodoma, sestra Sodoma, gizdavo i izobilju iz bezbrižno življaše kćeri njezine, a sirotinju i siromahe, odnosno bjednike, ne pomagahu. Odgovornost je najbolji znak zahvalnog srca. Zahvalnost. 4. otkrivenje utjeha u trpljenju je žrtva koja je mjesto rasta u ljubavi. Ovo je možda najteži dio nagovora i ne zato što nam je teško, složeno je, ali ima jako lijepi biblijski otkrivenja i žrtva je nešto čemu se mi, nažalost, puno opiremo. Nije nam u prirodi i baš zato što nam je teško to, zato je ona jako moćno oružje. Gospodin te može posvetiti, rekli smo, i preko čuda, ali možete posvetiti i preko trpljenja. Jednako može i preko jednog i preko drugog. Zbog ljudskog stanja, zbog našeg stanja, trpljenje je vrlo često i žrtva ubrzano posvećenje, za razliku od čudesnog ozdravljenja. Znate zašto? Zato što naš cilj posvećenja je da se ispunimo Duhom Svetim. A Duh Sveti u svojoj naravi je sebedarje. On je darivanje Oca Sinu i Sina Ocu. To je narav Duha Svetoga. I njegov najveći neprijatelj u našem životu nije đavo. Đavla je on pobjedio. Njegov najveći neprijatelj je naša sebičnost. A naša sebičnost je đavlov najveći prijatelj. Saveznik. Njegovo najveće oružje. I kada ti radiš nešto što se opire tvoje sebičnosti, a to je trpljenje, žrtva, ti otvaraš puno više srce za Duha Svetoga nego bilo čemu drugom. Tamo gdje ti je teško, tamo gdje ti je najteže, tamo ti je potreban Gospodin. Tamo gdje sam ja nemoćan, gdje sam malen, slab, tamo mi je Gospodin potreban. Sveci i mistici, kada su upoznali Božju ljubav, oni nisu znali kako da odgovore na tu silinu ljubavi, odgovarali su najčešće ekstremnim žrtvama. Kaže kod svetaca, možemo se diviti tim stvarima, ne treba nasljedovati. Zašto? Zato što te žrtve, ti ekstremni postoji i sve to nije bilo izraz nekakve, onako kako mi smatramo, sad ćemo mi zaslužiti nešto Gospodine i to i sad ćemo mi nešto napraviti, nego je to bio odgovor, oni nisu znali kako da odgovore na Božju ljubav. Kad nekog volite, kako ćete dokazati osobi koje volite da volite? Tako što ćete podnijeti nešto što je teško. Neku žrtvu. Nešto ćete žrtvovati. Ako neko smisli bolji odgovor na pitanje kako ćete dokazati nekom ljubav, evo, nek napiše, nek digne ruke. Ali ja mislim da ne postoji bolji dokaz ljubavi nego da pokažete da se za nekog spremni podnijeti žrtvu. Možete kupiti ne znam koliko poklona i sve, ali podnijeti žrtvu za nekog. To je najveći iskaz ljubavi. U našem stanju. Ima nešto jako tajstveno i duboko u toj žrtvi. Malo bih ušao
da vidimo kako se razvila zašto je žrtva potrebna. Nakon grijeha smrt je ušla u svijet. Mi smo pustili grijehom smrt u svijet. I ta smrt je nova stvarnost. I mi smo otišli putem smrti. I put kojim si otišao od Gospodina je isti put kojim ćeš se njemu vratiti. Ali ćeš se vratiti s Kristom, jer je Krist tuda prošao. Po Kristu, s Kristom i u Kristu. Njegovom silom se vraćaš, nisi sam. Ali je to put kojim ćeš se vratiti. To se zove posvećenje. Put kojim sam otišao se vraćam. I na tom putu ima jedna jako lijepa slika u Svetom pismu. Kaže kada je prvi grijeh načinjen, Bog je isterao čovjeka i nastani ga istočno od Edenskog vrta. Postavi kerubine i plameni mač koji svjetlucao da straže na stazom koji vode k stablu života. Zabranio ulazak u Edenski vrt. Nećemo ulaziti u razloge, zašto postoje razlozi, ali uglavnom istjeran iz Edenskog vrta. Dakle, put otišao je u smrt, u istok, u istočni kraj, prema smrti. Kažu bibličari, uglavnom se slažu s ovime, da je prvi hram, odnosno Jeruzalemski hram, napravljen po uzoru na ovo. Na zapadu je svetinja nad svetinjama, na istoku je glavni ulaz i Isus dolazi odakle? S istoka. Kažu one o antifone kada je advent, u zadnji dio adventa, onda ima o antifonu u časoslovu i kaže za ovo Isusa, jedna od njegovih naslova je o istoče. Isus dolazi s istoka. Dakle, Isus se vraća u hram, ulazi u hram. I zato kad je on umro, hramska zavjesa se razderala, zato što je on ušao u svetinju nad svetinjama. Iz istoka je ušao unutra. Dakle, hram je sagrađen po tom modelu. I kod Ezekijela 47. poglavlje, malo ćemo kasnije spominjati taj dio Svetog pisma, kaže da kada je Mesija u hramu, Duh Sveti, odnosno vode, istječu iz tih istočnih vrata prema istoku, u istočni kraj i završavaju u moru koje je mrtvo. I ozdravljaju sve vode. To vam je onako slika. I sad, Isus se vraća tamo gdje smo mi otišli. Tamo gdje smo mi istjerani, Isus se vraća. I mi smo isto u povratku. Mi se vraćamo stazom koju smo odlutali, a ta staza je trpljenje. To je križ, to je patnja. Nema neki shortcut, neka prečica. Postoji samo jedan put. I mi trpimo. Job nas uči da i pravednik može trpjeti. Ne trpiš samo zbog svojih grijeha, zašto je neko prokletstvo samo na tvojim životom. Ako ima, molimo da nas Gospodin oslobodi. Ali trpimo zbog raznih razloga i bolesni smo zbog raznih razloga. Znači, mi se vraćamo natrag u hram, kod Gospodina, u Eden, u raj. Ima jedna jako lijepa slika ovdje, korban, sutra ćemo je slušati u evanđelju. Korban znači na hebrejskom žrtva, ali korban, to je riječ koja se koristi u hebrejskom za žrtvu, ali korban, osim što znači žrtva, znači i približavanje. Doći bliže, približiti se Gospodinu. Mi se u žrtvi približavamo Gospodinu. I od tog grijeha, zbog trpljenja, zbog stanja naše pale naravi, svako pomazanje i svako ozdravljenje, svako očitovanje ljubavi, svaka pobjeda ljubavi mora imati žrtvu. Nešto mora umrijeti ili netko je morao umrijeti. Kaže, načini Gospodin Bog čovjeku i njegovoj ženi odjeću, pokrio njihovu golotinju, da bi Gospodin pokrio tvoj grijeh, tvoju slabost, tvoju bolest, tvoj račun. A od čega? Od krzna. Već vidimo tu da je životinja morala umrijeti. Morala je biti žrtva da bi se dogodilo čudo. I Gospodin nekad hoće, dok se ne dogodi čudo, da uđemo u tu žrtvu. Kad su se pomazivali kraljevi, David, kaže da je Samuel uzeo rog i pomazao ga iz roga. Da bi teklo ulje pomazanja, nešto mora umrijeti. Rog mrtve životinje. To su sve slike Krista. A naše umiranje mi nismo sami, Krist je s nama.
naše žrtve u njegovoj žrtvi. Kaže sveti Pavo, umiranje Isusovo u tijelu pronosimo, da se i život Isusovo u tijelu našem očituje. Ivan Pavo II je rekao da je Krist otvorio svoju otkupljujuću patnju svoj ljudskoj patnji. Kao što su obilate patnje Kristove u nama, tako je po Kristu obilata i utjeha naša. Nekad nas, postoji ono načelo supstitucije, nekad nas Gospodin po toj žrtvi oslobađa. Kaže prorok Izaja, na njega pade kazna radi našega mira, njegove nas rane iscijeliše. I neki krugovi prosperiteta, evanđelja prosperiteta, tumače to otprilike ovako. Ti kad imaš neku bolest, daš Kristu, on te odmah oslobodi po svojoj žrtvi i ne trebaš ti ništa prolaziti. Jel? To nije naš nauk. To nije naše gledanje. To nekad Gospodin može napraviti radi većeg dobra, a nekada te može pripustiti da uđeš u njegovu žrtvu. Bog sve može iskoristiti. Brojni sveci su narasli prihvaćanjem žrtve. Padre Pio, najpoznatiji, samo neke. Mala Terezija, prihvaćanjem bolesti. Ne željenjem bolesti, nego prihvaćanjem, kao žrtve. Karlo Akutis. Šta bi mi danas znali o Karlo Akutisu? Ništa. Znali bi da je bio neki pobožan mladić. Ali mi znamo o njegovoj pobjedi veličanstvene ljubavi u žrtvi koju je on prihvatio. Postoji nešto što se u Svetom pismu zove žrtva hvale. Postoji hebrejski izraz za to da. Dok ne ozdravimo, Gospodin od nas traži žrtvu hvale. To dah, žrtva hvale. U Levitskom zakoniku 7. glava, 11 do 15 je opisan taj obred, to da. Taj obred u Levitskom zakoniku je doslovno slika današnje Euharistije. Euharistija je žrtva hvale, to vam je žrtva zahvale, zahvaljivanje, Euharistein. Kažu rabini, stari rabini su govorili, ima 7 riječi ili 7 oblika slavljenja u Starom Zavjetu. Jedan od tih 7 oblika slavljenja je taj todah. Preslika, to jest praslika Euharistije. Rabini su govorili, oni su bili kršćani, to je bilo davno prije kršćanstva, da u mesijansko vrijeme jedina starozavjetna žrtva i kult koji će ostati bit će, što mislite, to da. Ispunilo se. Sveta misa jedina ostala. Ali što je sveta misa? Što je to da? Žrtva hvale. Zahvaljujem dok se ne dogodi. Kad mi je teško. Ne kad mi je lako. A onda je lako biti zahvalan kad ti je lako. Slavi kad ti je teško. Slavi već sad. Kaže ona, super mi je ta izreka. Dok ti Gospodin ne otvori vrata, slavi ga u hodniku. Zahvaljujem prije čuda. Kaže poslanica Hebrejima, po njemu dakle neprestano prinosimo Bogu žrtvu hvalbenu, to je plod usana što ispovjedaju njegovo ime. Žrtvu hvalbenu. Kaže Psalam 50. pravo me štuje onaj koji prinosi žrtvu zahvalnu, koji slavi i zahvaljuje Gospodinu dok mu je teško. To je vrijeme koje Gospodin hoće posvetiti. Hoće tu žrtvu, hoće da ti srce naraste. Hoće nesebičnost, hoće posvećenje srca. Sveta Faustina je govorila da su anđeli zavidni ljudima na 2 stvari. Ovo je fantastično. Na trpljenju i na Euharistiji. To je tako moćno. To da je trpljenje i Euharistija. Žrtva hvale. To Faustina nije znala. Barem ne znamo, nije napisala. To da je jedina stvar od svih, jedini oblik slavljenja koji ćemo Bogu moći prinijeti samo na ovoj zemlji. Sva ostala slavljenja, ima jedan poseban nagovor o tome, ćemo i u nebu slaviti. Ali to da jedino sada. Preljepa je žrtva. Mi često zaobiđemo smisao žrtve. Kaže Lumen Gentium, dokument Drugog Vatikanskog koncila, dogmatska konstitucija u crkvi. Tegobe života, ako se strpljivo podnose, postaju duhovne žrtve, ugodne Bogu po Kristu Isusu, koje se u služenju Euharistije pobožno prinose Ocu s prinosom Gospodinova tijela. Tako i laici, sveto radeći posvuda kao klanjaoci, posvećuju Bogu sav svijet. To možemo isto napraviti u vremenu, ne što kad ne ozdravimo, dok ne ozdravimo. Što dok ne ozdravimo?
Neki par stvari bi ipak rekao što se tiče žrtve, da mi prinosimo žrtve duhovne, ugodne Bogu Ocu i jednako jako važna stvar je da prikažemo to za nekog što proživljavamo. Spasonosno trpljenje je spasonosno za nas, ali postoji sudjelovanje u otkupiteljskoj patnji. Ti možeš svoje trpljenje iskoristiti za nešto, da moliš za druge, da prikazuješ tu nesebičnu ljubav. Ne trebaju Bogu naše žrtve. To odmah da razjasnimo. Ima ona predslovlje 4. po redu u rimskom misalu. Opće predslovlje uglavnom kaže tebi naša hvala nije potrebna. Petar voli to predslovlje. Ali je tvoj dar što smo ti zahvalni. Ne biva po njemu Bog veći, nego mi stječemo milost spasenja. Isto tako Bogu nisu potrebne naše žrtve. Bogu nije potrebno ni naš zagovor. Ne trebamo mi Bogu držati vjeronauk što on treba napraviti. Nego Bogu je potrebno naše srce za drugu osobu. Kad ti prikazuješ žrtvu za drugog, ti rasteš. To je spasonosno za tebe, za mene. Sveti Pavao ima jedan redak koji se onako teško se tumači, nije baš jednostavan. Radujem se dok sad za vas trpim i u svom tijelu nadopunjam što nedostaje mukama Kristovim za tijelo njegovo za crkvu. Sveti Augustin je to malo pojasnio, kaže ti član Kristova tijela trpiš toliko koliko treba doprinijeti iz tvojih patnji za ukupne patnje Krista koji je patio u glavi, pati i u svojim udovima, to je članovima, u nama samima. O čemu se tu radi? Što znači nadopunjavati Kristove patnje? Često se ovdje lome koplja teološka oko toga, pogotovo sa drugim kršćanima. Pa malo samo da pojasnimo. Gospodin je sve pobjedio. Gospodin je sve već napravio. Smrt je pobjedio svojim uskrsnućem. Pa ipak kaže Sveto pismo, doista on treba da kraljuje dok ne podloži sve neprijatelje, a kao posljednji neprijatelj bit će obeskrepljena smrt. Što to znači? To znači da Bog je sve napravio, ali se to njegovo otajstvo, mi živimo u Kristovom otajstvu. Mi živimo Kristov život. Mi ulazimo u njegovo otajstvo i to otajstvo koje on već sve napravio se odmotava u povijesti. Do njegovog konačnog dolaska. Do njegove slave. Potpune proslave. Znači mi živimo polako u tom otajstvu. I Pavao nije nadopunjavao nešto da je Kristo nedostajalo, nego je nadopunjavao ono što se još nije posadašnjilo u povijesti. Kao što se žrtva, kao što je Euharistija posadašnjenje Kristove žrtve. Tako mi posadašnjujemo, Krist je već sve pobjedio, ali mi trebamo pobjeđivati. Krist je već sve istrpio, ali mi trebamo nadopuniti što nedostaje. Evo to je tumačenje. Dakle, mi pobjeđujemo, mi umiremo u Kristu i mi doprinosimo njegovom planu. Zašto Bog treba našu žrtvu? Zašto želi Gospodin da ti sad nešto sudjeluješ? Zar on već nema dovoljno žrtve u sebi? Zar on nešto ne zna? Zašto treba tvoju molitvu? Zašto Gospodin hoće da zagovaraš? Zato što je Gospodin zajedništvo. I Gospodin ljubi zajedništvo. I Gospodin neće da da samo jednu milost nekome kome treba milost, nego hoće da neko drugi moli, prikazuje i trpi za tu milost. Zašto? Zato što se time umnaža njegova proslava. I on je neke stvari vezao uz naše molitve, da bi se što više proslavljaju njegovo sveto ime i da ne budemo sebični vampiri koji svako misli na sebe, nego da imamo srca jedni za druge. I patnja je mjesto u koje naše srce raste. Mi se posvećujemo tom nesebičnošću. Prihvaćanje žrtve, ovo je, kažem, malo dulji dio, prihvaćanje žrtve nije odustajanje od zdravlja. To je jako važno znati. Kad kažeš ja sam prihvatio žrtvu, neki se boje, recimo kad imaš neki problem, evo recimo unutarnji psihološki, sad ja to prihvaćam, to znači da se ja s tim slažem. Ne, to znači da ti uvažavaš realnost toga, a ne znači da si ti slažeš s time. Tako kad ti prihvatiš žrtvu, to ne znači ja sad jako želim muku, žrtvu i to. Ne, ti želiš zdravlje i ti treba željeti zdravlje. Ti trebaš ići na molitve za ozdravljenje. Ti trebaš ići liječniku. Jer onaj koji nešto ne želi, taj nema ni što žrtvovati. Ako ne želiš, pa onda te ništa ne košta. To je jako važno. Kad mislite da li ja sad trebam prihvatiti žrtvu ili trebam ići na molitvu za ozdravljenje, idi na molitvu za ozdravljenje. Ali tako da svi posjedaju, da ne bude panike. Jer Gospodin zna što radi. Bog će imati zadnju riječ.
Postoji nešto što se u mistici naziva, čuo sam da se često, bio sam ja u Zagrebu neko vrijeme, čuo sam da se često to spominje žrtvene duše ili duše žrtve. Rekli smo da žrtva ne znači dići ruke od zdravlja. Žrtva znači dići ruke kome? Gospodinu. U slavljenju, u žrtvi hvale. Slaviti ga kad mu je teško. To znači žrtva. Ne dići ruke od sebe. Žrtvene duše, duše žrtve nisu dizanje ruke od zdravlja. Žrtvene duše su osobe koje su dragovoljno prihvatile patnju bolesti, tjelesne, duševne, čak i nekih puno težih duhovnih stanja, ne bi sad u detalje, radi zadovoljštine, radi proslave Bože, radi nekog većeg dobra. I to se u pravilu događa samo na višim stupnjevima takozvanog mističnog sjedinjenja, jer neće Gospodin dopustiti da budeš kušan iznad svojih sila. Znači, neće Gospodin dopustiti da ti sad budeš bolestan, nešto će tebe urušiti. Takve duše žrtve, to su osobe koje su puno napredovale u svom životu. Jedna svetica je, recimo, preuzela napasti koje je trebao proći njezin duhovnik, da ga sačuva. To je mistično preuzimanje patnje. To su radili sveci nekad. Tako možeš po bolesti isto napraviti žrtvu za nešto. Ne htjeti ozdraviti, zapravo ti želiš ozdraviti, ali ta želja ti žrtvuješ to. Ali jako je važno da ne dajemo sebi prebrzo to. Ima neki ljudi koji neće ozdravljenje, mene to ne zanima, to su neki tamo karizmatici, to nije za mene, nego ja sam duša žrtva. E onda imaš, da li, ako neko od nas tako nešto doživi, možda se nekad sakrije neka patologija iza toga, pa onda bude, ja sam duša žrtva, zapravo ti raste malodušnost, odustajanje. Ti si iza pobožnog izraza sakrio nešto što nije Božja volja za tvoj život. Razočaranost, ljenost, nevjera, ne da mi se više tražiti, ne da mi se ići Gospodinu, ne da mi se opet dići ruke njemu, ne da mi se ovo, ja sam duša žrtva. Duša, ti si žrtva. Ovo je problem. To se ja zezam sa. Duša, ti si žrtva. To nije duša žrtva po Gospodinovom standardu. Trpljenje mora biti spasonosno, zato je naša tema spasonosno trpljenje. Ako trpljenje nije spasonosno, nešto nije dobro. Ili ga ti nisi dobro osmislio u Isusu, ili ga Isus ne želi. Ili su plodovi Duha Svetoga u trpljenju. Ljubav, radost, mir, strpljivost, velikodušnost. Nije ti lako, ali velikodušnost. Ne baviš se s ovom, ideš, služiš. Uslužnost, dobrota, krotkost, vjernost Gospodinu. Dok ne ozdravi, vjeran sam mu. Blagost, ne sad, pa prema svima. Suzdržljivost, čistoća. Sve darovi, sve plodovi Duha Svetoga. Ako to nemaš u svom trpljenju, onda treba preispitati stavove. Ili pustiti Krista u patnju, ili pustiti patnju i tražiti to ozdravljenje. Otvoriti srce Gospodinu za čudo. Peto otkrivenje je utjeha u trpljenju, ovo su malo kraća, sve ima svoje vrijeme, sve ima milosni i prikladni trenutak. Milosni trenutak, ovo ste vjerojatno svi već čuli, zove se kairos. To je spasonosni trenutak. To vam je trenutak sijanja, ali postoji trenutak žetve. To je pogodan trenutak i zove se horaija. Postoje 3 grčke riječi koje se koristi za vrijeme, hora, kronos i kairos. Nas zanimaju samo ove dvije. Kairos i horaija. To je izvedenica od hora. Kairos je spasonosni trenutak, trenutak sijanja, to je onih 12 godina pripreme, a trenutak žetve je horaija. To je prikladan trenutak. U djelima apostolskim nailazimo na Petra i Ivana kako dolaze na takozvana krasna ili divna lijepa vrata, ovisi o prijevodu, i kaže nalaze tamo čovjeka koji je hrom od majčine utroba. I kaže, znači vrlo se jasno piše, ne slučajno, njega bi svaki dan postavljali kod kralskih vrata, zvanih ta divna vrata. Na grčkom jeziku, na kojem su pisane evanđelja i djela apostolska, divna vrata su he horaija pyle. Tako se zovu. Taj horaija znači, ta riječ, osim što znači divna, znači ovo. U najboljem času. Zreo, lijep,
pravodoban, prikladan u cvatu, onda kada se nešto treba ubrati. Gospodin ima prikladan čas za tvoje ozdravljenje. Ovaj čovjek koji je bio hrom od rođenja je sjedio na tim vratima, tamo Isus prolazio kroz ta vrata. Isus ga očito nije ozdravio. Ozdravili su ga Petar i Ivan. A na tim vratima, ovo mi inače baš onako duboko u Svetom pismu, teško je doći do ovakvih spoznaja, treba baš jako kopati. Kod tog Ezekijela što smo spominjali 47. poglavlja, kaže da voda izvire iz hrama i znate da izlazi ta voda na tim vratima. I onda postoje dubine te vode. Prva dubina je dokle? Do gležnja. A taj čovjek je ozdravio u gležnju, što znači da se Duh Sveti izlio. To je znak. To znači da je taj čovjek morao biti tamo, jer da on nije bio tamo, apostoli bi propovijedali, a kaže standard Marko 16:20, propovjedahu posvuda, a Duh Sveti utvrđivaše popratnim znakovima. To je pravilo evangelizacije. Ne bi se objestinila riječ Petra i Ivana da Isus uskrsnuo, da je Duh Sveti tu, da taj čovjek ozdravio prije. On je trebao ozdraviti hoiraja u pravom trenutku, u prikladnom trenutku, u trenutku kada to Gospodin želi, radi većeg dobra, kao i za nas. Taj čovjek je čekao, ne znamo koliko godina, ali to čekanje je bilo njegova priprava da dođe u taj pravi trenutak. Tvoje ozdravljenje je dio šire slike. Ti želiš sad ili nekad, ili ne želiš pa treba željeti, ali Gospodin zna kada je to dobro za njegovu proslavu, za evanđelje, za njegovu proslavu u svijetu. Nikad ne znaš. Možda to nije susret nekog četvrtka, možda će biti za 10 godina, možda će biti kod kuće, možda će biti, nikad ne znaš. Ti trebaš biti spreman, otvoren, ali u povjerenju. Ivan i Petar, uhvativši ga za desnu ruku, pridiže ga, odmah mu umočaše noge, gležnjevi pa skoči, uspravi se, stane hodati, te uđe s njima u hram, kaže hodajući, poskakujući i slaveći Boga. A znate što kaže Matej? Citira, slijepi progledaju, hromi hode. I sad ti to propovjedeš evanđelje, a ništa se ne događa. Zato Gospodin neke stvari radi u prikladnom trenutku da bi potvrdio riječ. A prorok Izaija kaže, ta će hromi skakati ko jelen. A ovaj čovjek poskakuje u hramu. Kako moćne poveznice. Mislim da ste razumjeli. Milosni trenutak, kairos, je trenutak u kojem mi sijemo, u kojem se posvećamo, u kojem rastemo, u kojem naše čežnje raste, u kojem naše srce raste, u kojem naša nesebičnost raste, u kojem se žrtvujemo da bi Gospodin u prikladnom trenutku ozdravio naše uske interese i uveo nas u svoje puno šire interese, u šire proslave, u još veće obilje. 6. otkrivenje utjeha u trpljenju je Božji interesi. Kaže, stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Ova riječ radi, kad se uđe u hebrejski jezik, ima izraz je radi imena leman šemov. Doslovno taj radi može značiti još nekoliko stvari. Zbog svoje svrhe, zbog svog cilja, možemo malo šire zbog svoje proslave, ali zbog svog interesa. Mi ispunjavamo Božje interese, a ne o naše. To zvuči malo grubo, ali to je istina koja nas oslobađa. Naši interesi su vrlo često preuski, depresivni. Horizonti nam završavaju, evo na sljedećem kafiću poslije susreta. Bog ima puno šire interese. Što god da prolazimo, mi prolazimo radi slave njegova imena, radi njegovih interesa. A u njegovim interesama nismo samo mi u pitanju. U pitanju je njegova proslava, u pitanju je onaj drugi. To je svjedočanstvo nesebične ljubavi. Mi često kad nešto molimo, tražimo radi sebe, a ne vidimo širu sliku koju Gospodin vidi. Ne vidimo da naše ozdravljenje nije samo za nas, nego je za nekog drugog u pravodobnom trenutku. Vidjeti veličinu Božje proslave
Neki su radi toga dali svoj život. Rekao sam, ostali bismo bez brojnih svetaca koji su žrtvovali sve što su imali, pa čak i svoje zdravlje. Htjeli su ga, ali žrtvovali su ga radi Božih interesa. Jer bismo mi danas ostali bez šire slike. Kod mnogih svetaca ne bi se proslavilo Božje ime u tom obilju kako se proslavilo. I nekad nas Gospodinu to isto poziva. U Božjim interesima ozdravljaju naši interesi. Mi počinjemo imati srca za druge, ne samo za sebe, za druge. Suosjećamo, poput Isusa, u svemu jednak osim u grijehu. On je suosjećao s nama, on prolazio je naše boli. I on hoće ne samo da nam oduzme bol, nego da mi suosjećamo, da imamo srca za druge. Da znamo tješiti utjehom koje nas same tješi Gospodin. Da nam drugi postanu važni. I 7. otkrivenje, utjeha u trpljenju, je otkrivenje o gorljivom srcu. Pazite sad dobro. Srce naše želi gorjeti, je tako? Mi želimo da nam srce gori. Srce može gorjeti samo kad na oltaru mog života postoji žrtva koju Gospodin može spaliti. Srce gori, naš život gori za Isusom, naš život gori za braćom, naše srce gori, mi smo zapaljeni, dođi zapali nas Duše Sveti, nekad pjevamo pjesmu. Nego kad Gospodin ima što spaliti na našem oltaru, kada postoji žrtva, kada postoji prinos, mi na Euharistiju donosimo svoje žrtve, ugodne Bogu, ugodne po njegovoj žrtvi, žrtvi njegovog Sina. Čuda su često onaj plamen koji bukne, čudesno ozdravljenje. Ja sam vidio isto čudesnih ozdravljenja, vi ste vidjeli čudesno ozdravljenja. Da li je to u korijenu jako promijenilo vaš život? Promijenilo je sljedeća 3 dana. I narasla vam je vjera. I onda odjednom, iscuri milost. Pomazanje ode. Trnje svijeta uguši riječ. To nam Isus govori. Čuda su sjajne, ja želim jako puno čuda. Čuda su super, top. Ali od čuda bukne plamen, to vam je kao potpala na vatru. Ali od žrtve vatra gori, to vam je drva na vatri. I treba jedno i drugo. Treba da dođete na susret. Možda ja nisam ozdravio, a možda neko pored ozdravi, meni to diglo vjeru. Ako je Gospodin napravio čudo i vodit će njegov život, čak i ne moram ozdraviti. Gospodin će voditi moj život. Ja mu predajem njegovom gospodstvu moj život. Ako on hoće da ozdravim, ozdravit ću. Mi ne znamo nekad ni što moliti. Ova tribina sigurno nema za cilj odgovoriti da li Gospodin hoće da nešto prihvatite kao trpljenje, da prikažete kao patnju, ili će vas Gospodin ozdraviti u vašoj potrazi za zdravljem. I kad će Gospodin neke stvari ozdraviti? Kaže Sveti Pavao, doista ne znamo što da molimo kako valja, ali sam Duh se za nas zauzima neizrecivim uzdasima. Eto, neka nas Duh Sveti prosvjetli i vodi da spoznamo kako moliti, kako željeti. I ono što je meni baš onako u srcu najvažnije, da ti kaže onu riječ, traži što je za tvoj mir u ovom trenutku. Traži mir i za njim idi. Ako tražiš mir, nećeš pogriješiti. Gospodin će nam dati nekad smireno uzdanje dok ne ozdravimo. Bogu hvala. Slavim te, Gospodine, sada za sve što si mi dao. Biće. Bog će imati zadnju riječ, ali neću gubiti vrijeme. Neću rasipati milost. Zahvaljivat ću, prinositi i daću svoje srce da moja vatra neprestano gori. Neka oganj neprestano gori na žrtveniku tvom. Tako neka bude. Amen. Evo nas u zadnjem dijelu večerašnje tribine. Vrijeme je za vaša pitanja. Hvala svima koji ste napisali pitanja. Pa evo možemo sa prvim. Pitanje glasi: ako smo primili bolesničko pomazanje 1 godine i nismo ozdravili, možemo li ponovno primiti bolesničko pomazanje za istu bolest nakon nekoliko godina? Ako je svećenik procijenio da je moguće dati bolesničko pomazanje, može i u kraćem razdoblju, ne mora proći nekoliko godina.
Bolesničko pomazanje se u pravilu daje za bolesti koje znatno ugrožavaju život, ali i o tome procjenu donosi svećenik, vi kažete što je problem i to možete tražiti, možete više puta dobiti bolesničko pomazanje. Dalje, kako prepoznati trenutak u kojem je vrijeme da prihvatimo križ koji nosimo i prestanemo moliti za ozdravljenje? Pa evo, mislim da sam odgovorio u nagovoru na to pitanje. Moj osobni stav nekako, mi ne trebamo prestati moliti o ozdravljenje, jer tim je veća žrtva ako ne što manje nešto želimo i prestanemo i dignemo ruke, nego kad slavimo Gospodine i dižemo ruke onda kad je teško. Dakle, to ne bi nikad rekao, sad prestanite moliti za ozdravljenje, prestanite raditi na ozdravljenju. Vi tražite ozdravljenje od Gospodina, ali pustite da On u svojoj vjernosti radi onako kako je najbolje. Vi trebate učiniti sve što je do vas, da ne bi ja napravio zapreku Gospodinu, da On može djelovati u pravom trenutku. Što ako prepoznamo da nas činjenica da Bog ne odgovara potvrdno na naše molitve udaljava od njega? Postoje molitve koje nisu uštimane sa očevim srcem i koje trebaju štimanja i koje nas uvode u nemir, u nevjeru, u razvlačenje, u gubljenje fokusa u duhovnom životu i zato nam treba duhovnik, trebaju nam molitve drugih ljudi, ne morate otići u zajednicu samo na molitvu za ozdravljenje, možete otići na Unbound, možete otići na savjetovanje, možete otići na molitvu za druga područja vašeg života, da se cijelo naše biće posveti, i duh, i duša, i tijelo. I u tom smislu, kada Gospodin nešto potvrdno odgovara, ako ulaziš u nemir, znači da negdje nije dobro uštimano. Nešto nije u redu. I onda nam trebaju pomoć drugi. Nemojmo se nikad izolirati u neka svoja stanja. To je izolacija nešto što napasnik jako voli. I onda nam izvitoperi misli, unese teške distorzije u naše poimanje stvarnosti. Moramo se povjeriti jedni drugima i dijeliti zajedništvo. Molite jedni za druge da ozdravite. U tom smislu nikada nemojte biti usami. I jednostavno treba, mislim da kad te hvata nemir i kada ne znaš trebaš li moliti ovo i ono, idi na zagovornu molitvu. Traži pomoć, traži braću, neka se ljudi mole za tebe i prepoznat ćeš go. Bog želi govoriti, a Bog ne može uvijek govoriti samo o meni. Nikad nisam siguran da li je to baš Božji glas, ali po braći ću jako biti siguran, po braći i sestrama, da li nešto Gospodin, što je za moj mir? Ono što sam rekao, traži mir i za njim idi. Iduće pitanje. Na koji način mogu biti duhovna podrška i sigurna luka osobi koja jako pati na razini fizičkih bolova i vjeruje kako Isus ima moć ozdravljati i liječiti, ali da je to namijenjeno za druge, a ne za nju? Bol te osobe je svakodnevna i kako je dijelom već otupila zbog njene intenzivnosti i kontinuiteta, joj polako odlazi i psiha. To je isto ta dimenzija koju sam u nagovoru dotaknuo. Ljudi kada se nešto odgađa. Mislim, jako je teško zapravo govoriti o tuđe boli. Kad ti nemaš tu bol, teško je drugima govoriti o njihovoj boli. I meni je teško to sad govoriti. Prikladno suosjećati s ljudima, trpjeti s drugima, plakati sa rasplakanima. Ali ono što vidimo u ovom slučaju je da osoba misli da je nešto rezervirano za druge. To smo govorili u nagovoru da nije, mi često kad nešto se ne događa, onda to je za druge. Ovo je za druge, svetost je za druge, uspjeh u životu je za druge, karizma je za druge, ozdravljenje je za druge, sve je za druge, jer ja nisam, nemam iskustvo da je Gospodin mene uslišao. Prva stvar, treba poticati osobu, govorili smo, na zahvalnost, da se promijeni ta duhovna optika, da ljudi uđu u prepoznavanje onoga što je Gospodin do sada dao. Onda u žrtvi pozivati osobu na nesebičnu ljubav. I druga stvar, nije za druge. Mene će Gospodin ozdraviti. U raju ćemo biti svi super zdravi.
A nekad Gospodin traži neke žrtve i do smrti. To ne znači da nešto ne ozdravlja. Gospodin uvijek nešto ozdravlja. I moramo pomagati osobama da skreću pogled na ono što Gospodin čini. Ne samo evo Gospodin ni ovo, ni ovo, ni ono. Ja znam da je to jako teško, ali nekad ne možemo to ni sami. Opet, zato je uloga zajednice, zato Gospodin proviđa zajednicu, zato nismo solo duhovnjaci, nismo solo igrači, nego moramo imati jedni druge. Možda moje iskustvo neće utješiti drugu osobu, ali Gospodin je opremio svoju crkvu, zaručnicu, da uvijek ima onaj koji će utješiti onom utjekom kojeg njega sam Gospodin tješi. Svako ima prikladnu proročku riječ za neku osobu. I zato je uloga povezivati, tješiti. Mi moramo biti vojska tješitelja. Ovo je sad jedna nova tema i dugačka tema, ali često pokušavamo, nastojimo ili pomoći osobi svojim silama, bez snage darova, bez snage karizme, bez snage ozdravljanja, bez Duha Svetoga. Pitanje je odlično, pitanje je budite dio zajednice. U zajednici je strašno velika snaga, jer je Bog opremio zajednicu sa svim darovima, ne pojedinca. Samo zajednica ima sve darove. No, neka druga tema. Zadnje pitanje. Isus često kaže, vjera te tvoja spasila, a ne kaže, ja te ozdravljam. Čini se kao da je ozdravljenje ovisno o osobi koja ga je primila, točnije o vjeri te osobe, a ne o Isusu koji svakome želi dati ozdravljenje. Da li nas ozdravlja naša vjera ili Isus? Može li Isus ozdraviti nekoga tko ne vjeruje, pa možda i ne želi ozdravljenje? Isus teško može spustiti ozdravljenje nekog koji je zatvoren ozdravljenju, jer Duh Sveti je, kažu, silan, ali nije nasilan. I Isus kaže da u svom mjestu nije mogu učiniti ili jako malo mogu učiniti zato što ljudi nisu imali vjeru. I ono što je točno je prva formulacija, Bog je onaj koji čini ozdravljenje, ne moja vjera. Moja vjera je vrata kojim se ja otvaram za Božje ozdravljenje. To je moj da, moj neka bude. To je moja vjera. I tu vjeru odgajamo upravo kao ona žena što je 12 godina krvarila, znači približavanjem, rastom čežnje, poniznošću, skromnošću, puštamo da nas Gospodin posvećuje kroz zahvalnost, da bi naša vjera rasla i rasla, da bismo u prikladnom trenutku mogli ući u Božju proslavu. Imate nekad, kada Gospodin hoće evangelizaciju, evo vam primjer, recimo da će u neki četvrtak biti ozdravljanje. Možda si baš ti taj koga Gospodin hoće tog četvrtka ozdraviti. U lutrija, pa sad ti si dobitnik. I Gospodin tvoje ozdravljenje hoće da bi potvrdio nečiju riječ. Možda će to biti na nekoj ulici. Doći će ulični evangelizatori, pomolit će se za tebe, navješćivat će i ljudi će trebati vidjeti čudo. A neće biti čuda ako si zatvoren. Ako nemaš vjeru. Ako nisi tražio, ako se nisi do tog trenutka spremao, ako nisi bio u kairosu, usijao, da bi Gospodin mogao u trenutku žetve pobrati plod u cvatu. Ubrati cvijet, proslaviti se. Zato je jako važna ta vjera. To sam pokušavao u nagovoru baš da shvatimo da nije čudo samo kad Gospodin tjelesno nešto ozdravi. Čudo je prije, čudo je poslije. Kaže, i kad ne vidim i tada radiš, i kad ne osjećam i tada radiš, ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Gospodin stalno nešto radi, stalno nešto ozdravlja ako smo mu otvoreni. Tako da u tom smislu vjera je jako važan uvjet ozdravljenja. Ako nemaš vjere, proći će mimo tebe, možda si onemogućio Isusu da se proslavi. To isto, mi često razmišljamo, ja hoću da se proslavi Isus, meni treba zdravlje, pa ću ja doći pa se Isus proslaviti. A ne ide to tako. Nekad mi možemo Bogu napraviti zapreku da se zapravo on ne proslavi, jer mi nismo ulagali u trenucima kada smo trebali rasti u vjeri.